Nemcima dođu u magla, takozvani starim putem prema Olovu Trinity, i na jedan kilometar prije Zavidovića ima skretanje za prvi lokalitet sa kukurata. Ovo je stari put na Olovu, na pola puta doći do Zavidovića, tu će biti tijek puta više. Završili smo sa snimanjem kugli, veoma zanimljiva stvar, svi su dobro došli, pa toplo preporučujem da i vi stvarite.